brže nego vozači koji ste gledali malo prije. Luka Crnković uzeo je hošat, prvi ušao u ovaj zavoj nakon startne duljine od prilike 70 metara. Imamo prvi desni zavoj koji vodi prema istočnom dijelu staze. Kao i u prvoj vožnji možemo ovdje pretpostaviti da će Luka Crnković voditi do kraja utrke. Startni broj 31, narandžasta oprema. Brže prolazno vrijeme ima od najbržeg vozača B lige utrke, odnosno finalne vožnje koju ste malo prije gledali. Imao je prolazno vrijeme minutu i 51 sekundu na stazi duljine 1560 metara. Od strane publike na nasipu, ajmo jedan mali pljesak za Crnkovića, vodeći vozač startni broj 31, nalazi se na ovom snegu prema Portonovi. Vozi u pola skraćenu stazu, već tim danas zbog pomanjkanja vozača, stavili smo ga i smjestili smo ga ovdje među velike dečke, za njega je izuzetno teško, ali gledajući publiku koje vozi, on će ovo odvojiti odlično i do kraja. Imat ćemo službeni raspored. Došao je Marko Vukomanović, takti broj 111, takti broj 111 je vozač Motosporta Osijek. To znači da ima trenutno na raspolaganju jednu od definitivno najljepših i tehnički najbolje uređenih staza za motocross u Hrvatskoj. Ajmo pljesak Piškora, malo je pao ovdje pred vama, ovo je užasno, pogledajte ovaj prednji kotač koji do pola utonu u ovu špuru koju napravi veliki dečki. I naravno nakon male pomoći pun gas dalje za Piškora.